Deseci milijuna ljudi širom svijeta bave se filatelijom. Razmjenjujući marke iz svojih država zapravo pokazuju kakva nam zemlja jest i na neki način su nam dobar marketing. Još davne 1863. godine u Londonu se sastala prva grupica filatelista. Sada ona više nije grupica, nego kao što rekoh, ima ogroman broj koji se broji u milijunima. Jedna zanimljiva izložba vezana uz to je u Tehničkom muzeju. Osim što je bio vrhunski glazbenik, legendarni Beatles John Lennon bio je i strastveni sakupljač poštanskih maraka. Ovim popularnim hobijem bave se mnoge poznate osobe. U Hrvatskoj to nije in kao što je to vani. Pa reći ćemo, ajde, počet ćemo od dva vrlo visoka u ovom trenutku. Znači, tu je francuski predsjednik Sarkozy, tu je finska predsjednica. Imate, ajde sad ćemo reći, pokojni je sada ovog časa, to je bio Samaran, znači predsjednik Međunarodnog olimpijskog odbora. Kod nas zaljubljenici u poštanske marke nisu slavni, ali su brojni. U Hrvatskom filatelističkom savezu ima ih čak 1100. Ove godine obilježavaju 70 godina od osnutka saveza. Tim povodom priredili su veliku filatelističku izložbu Kroatika 2010. u Tehničkom muzeju u Zagrebu. Biće otvorena do kraja tjedna, a u zanimljiv postav posjetitelje svakodnevno očekuju i različita događanja. U subotu to je veliko jedno predavanje poznatog filatelista iz Mađarske koji će govoriti o tome, istina, o filateliji kao poštanskoj povijesti. Ali ono što je najinteresantnije, što će biti za širi dio građanstva, to vam je ovoga tramvajska pošta koja će se održati u nedjelju. Pripremili smo jednu posebnu kuvertu koja će se prenositi poštanskom vrećom, znači tramvajem odavde od Tehničkog muzeja do pošte. Izložba je natjecateljska. Zadatak je odabrati temu po svom izboru i prikazati je poštanskim markama. Natjecatelji mogu odabrati istu temu i imati potpuno iste marke, ali ih složiti različito i originalno. Znači, sa istim markama možemo prikazati košarku kao igru, a možemo isto tako na neki drugačiji način isto pokazati košarku kao dio natjecanja na olimpijskim igrama ili tako dalje. Poseban dio izložbe zauzima predfilatelija. Bavi se poštanskim žigovima koji su se koristili do pojave prvih poštanskih maraka. 1850. na području čitave carevine su uvedeni u poštanski promet pet maraka različitih vrijednosti. Recimo, ovo je jedno pismo vrlo rijetko koje je pisano iz Sinja za Šibenik. I tu se vidi na ovom mjestu i crna marka od jednog krajcara i žuta marka od dva krajcara. To je kombinacija vrlo izuzetno rijetka jer je pismo pisano i poslano na kratkoj destinaciji. Filatelijom su se više bavili muškarci, no u posljednje vrijeme sve je zanimljivija i ženama. Stoga ne čudi što postoje štikane i vezene poštanske marke, pa čak i one ukrašene kristalima Swarovski. Sve manje ih koristimo za slanje pisama i razglednica, ali zanimanje za njih ne smanjuje se. Filatelija u Hrvatskoj možemo reći da je na nekom višem nivou nego što je možda bila prije jedno deseta godina. Naši filatelisti sudjeluju na velikom broju međunarodnih i svjetskih izložbi, tako da, evo, prošle godine osvojili su 109 raznih medalja. Po načinu izrade i novim materijalima u modernoj filateliji, marka postaje proizvodi suvenir. Važna je za promicanje kulture, popularizaciju sporta, upoznavanje povijesti, međunarodnu suradnju. Posjetitelji izložbu možete doznati još mnogo toga o ovome zanimljivom hobiju ili čak postati filatelist.